Dobrodošli u još jednu epizodu Krovopsa. I opet smo na terenu, ovaj put u vojarni Josip Jović u Udbini, gdje se između ostaloga nalazi i središte za razvoj vođa Marko Babić, na kojem kadeti Hrvatskog vojnog učilišta druge godine upravo prolaze svoju obuku za vođe desetina, odnosno to su njihovi prvi koraci u svijet zapovijedanja i vođenja ljudi u borbenim operacijama. U vojarni Josip Jović je dakle smješteno središte za razvoj vođa koje predstavlja jednu ključnu kariku u obučavanju nižih dočasnika i časnika Hrvatske vojske u provođenju različitih vrsta operacija, te predstavlja i svojevrstan množitelj sile u sposobnostima vođenja i zapovijedanja manjih taktičkih formacija, no istovremeno Udbinu koristi i zapovjedništvo specijalnih snaga, te naravno Hrvatsko vojno učilište i kadeti. A ovaj put ćemo se upravo pridružiti kadetima u provođenju nekih njihovih vježbi i aktivnosti koje su uplanirane u ovom drugom zimskom kampu koji provode, te ćemo se upoznati s načinom na koji funkcionira pješačka desetina, te kako kadeti s njome zapovijedaju i kako se snalaze u ulozi zapovjednika i budućeg vođe Hrvatske vojske. Obuka zapravo započinje zaduživanjem naoružanja te odlaskom na strojilište gdje se provodi jutarnja smotra te se podiže zastava. Nakon toga instruktori preuzimaju svoje desetine te se kreće sa taktičkim radnjama i kretnjama. Obuka se istim intenzitetom nastavlja i nakon ručka gdje kadeti razvijaju svoje vještine vođenja te jačaju svoje domoljublje i zajedništvo. Jednog dana ćemo imati 40 ljudi koji su nam podređeni i ako ne možemo svladati ovu razinu gdje imamo 9 ili 10 ljudi koji su nam podređeni, bit će teško shvatiti razinu voda jednog dana. To je ono što naši instruktori isto vole govoriti kao 3 faze, puži, hoda i trči. Mi smo još polako u toj puzajućoj fazi gdje se učimo, gdje prvi put dobivamo zapovjedne uloge, prvi put ulazimo u tu neku odgovornost gdje naše odluke imaju težinu i snosimo zapravo puno odgovornost za svaku tu odluku. Puno više dobivamo slobode za same odlučivati, za same raditi neke odluke i kažem, velika je razlika, no ovo je ključno, tu se stvarno svi dajemo puno truda da ovo shvatimo. Možemo popraviti greške od prije, ali sada se moramo ustvrditi kako bi jednog dana bili uspješno zapovjednici voda. Došlo je i vrijeme da se integriram u 7. desetinu za potrebu vježbe napada. Sve počinje pripremom za borbu koja uključuje provjeru statusa opreme, punjenje spremnika i oružja te planiranje akcije. Ovaj put je zapovjednica desetine kadetkinja Antonija Vujica, koja slaže plan napredovanja do očekivanog kontakta s neprijateljem, nakon čega će jedan tim zadržati položaj i pružati potporu, dok će drugi, manevarski tim, iskoristiti teren kako bi prišli neprijatelju s boka i uništili ga. Još od malena moja mama je nama pričala svoje negodovštine, odnosno sve pozitivne i negativne priče koje se dešavale u ratu. Ona je bila pripadnica Oružanih snaga Republike Hrvatske za vrijeme Domovinskog rata i ja impresionirana svim tim njezinim pričama, jednostavno sam se odlučila, osjetila sam neki poziv, neki tako reći zov u sebi i jednostavno odlučila sam se prijaviti se na postani kadet. Ja sam to vidjela preko različitih letaka na stranicama Ministarstva obrane Republike Hrvatske i oni su nam poslali su prijave, oni su nam slali mailove u kojima su nas upućivali na različite fizičke testove, različite psihotestove. Znaš, jednostavno pitanje, matematičko, ako ti on zna dati odgovor, ok, super, nije u šoku.
Streljeva koliko ima, zašto ne bi znao raspolagati s tim streljevima? Mi imamo sreću kao možda zadnje generacije koje rade s instruktorima koji su bili u ratu, te taj njihov znanje iz tog vremena mogu nam predočiti sada u ovim vremenima i staviti nam neke nove temelje, odnosno neka nova znanja koja su se u stvari koristila u to vrijeme, te malo mogu izaći iz okvira onoga što piše na papiru i da učiniti tu obuku u stvari onakvom kakvom bi trebala biti u nekoj realnoj situaciji. Instruktori su uvijek uz nas, pogotovo u ovom sada obučnom dijelu. Instruktori nas doslovno za sve pogreške ispravljaju i naglase nam gdje su bile naše pogreške, te nam naglase kako ispraviti te pogreške, što nam je jako bitno, jer mi kao budući zapovjednici vodova moramo dobro razumjeti taj temelj desetine i na taj način, ako mi razumijemo pogreške koje mi trenutno radimo, možemo očekivati da će naši ljudi raditi slične ili iste pogreške, te mi njih na taj način možemo ispraviti. Nije ništa forma, nego je stvar pucanja. Nemojte sad navikavati, sad prebacivati kad neko kaže. Prebacuješ se kad se šta? Neko štiti. Kad te neko štiti, kad ti osjećaš da se možeš prebaciti, tako? U odnosu na prošlu godinu gdje su oni bili u ulozi vođenog, ove godine prvi put se susreću sa ulogom vođe, to jest sudjeluju u procesu donošenja odluka, u procesu vođenja postrojbe. Istina da je to tek na nižim taktičkim razinama, znači razina tima i desetine, međutim to je njima prvi put i stvaraju naravno određene probleme, međutim uz našu pomoć, uz njihova znanja koje su dobili na Hrvatskom vojnom učilištu, savladavamo to s njima bez problema, tako da sam vrlo zadovoljan što se tiče procesa koji su do sada pokazali. Pristupaju vrlo odgovorno, visoko su motivirani, vidi se da je htjenje, želja, volja i puni su uvijek pitanja, što je dobro uvijek kako ispravljamo, odgovaramo. Znači vidi se vrlo veliko htjenje i njihova volja i želja za njihovim napredovanjem. Najbitno je njihov mentalni sklop da shvate da moraju odlučivati o nekoj grupi ljudi, ne samo o sebi. Znači brigu vode o skupini ljudi, od 4, 5, 9, 10, nebitno. I mora prvo taj klik se desiti u glavi, da shvati da su odgovorni za njih, na kraju krajeva jednog dana će biti odgovorni za njihove živote. Postoje uvijek naravno osnove nekakve kako bi to trebalo izgledati, kako to na papiru i u knjizi izgleda. No, kad dođemo u brdo, kad dođemo negdje gdje je gusta šuma, to sve možda na karti izgleda na jedan način, no kad dođemo tamo to je potpuno drugčije. Mora se jednostavno prilagoditi situaciji ili se nešto dogodi što nas se iznenadi i taj plan jednostavno padne u vodu. I to je zapravo ta naša puna sloboda, kako ćemo se u novoj situaciji, u nepoznatoj snaći, tu se zapravo i pokazuje koliko je neko sposoban, odnosno nije. Premda se na izgled čini jednostavnim, pješački napad desetine je zapravo vrlo zahtjevan za samu provedbu i doista svjedoči koliko su naši kadeti dobro pripremljeni, ne samo fizički nego i u taktičkom smislu, te koliko su sposobni prilagoditi se na novu situaciju, odnosno dodatnu varijablu još jednog dodatnog čovjeka u desetini, koji sam u ovom slučaju bio ja. Evo, nadam se da vam je ova posjeta vojarni Josip Jović u Udbini bila zanimljiva, da ste možda i nešto novo naučili od naših kadeta. Ja se posebno želim zahvaliti Ministarstvu obrane i Hrvatskom vojnom učilištu, te naravno 7. desetini koja me prihvatila i provela sa mnom i prošla kroz sve ove postupke. U konačnici je veliko zadovoljstvo raditi sa našim budućim časnicama i časnicima koji zaista imaju i velikog potencijala i veliku želju i predanost radu i životu u koji su zapravo tek zakoračili. Ja im mogu samo poželjeti sve najbolje i sav uspjeh u akademskom obrazovanju i budućoj karijeri. A vi naravno, ako vas ovaj sadržaj zanima i ako vam je dobar, možete me uvijek podržati sa dijeljenjem videa, komentiranjem, lajkanjem, a možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam postavio linkove u opis videa. Vidimo se u idućoj epizodi Crow Opsa.